još jedan put, puno se toga promijenilo u tom životu, proteklih 6 godina, 2017 si bio roadie ovdje na Sea Staru kad su prodiđe nastupali, da. A sad si headliner. Evo, kako se osjećaš prije nastupa i ono, jesi sanjao tada uopće da ćeš jednog dana biti headliner u svom gradu? Pa nisam sanjao, ne, pokušavam ne razmišljati o tome što je bilo prije, uspoređivati sada s ovim, jer baš sam rekao evo ranije vašim kolegama da je, to mi zvuči kao opasna misao koja poziva na egotrip ili nešto, vidi ti mene, sad sam ja pa ne razmišljam o tome, ne uspoređujem, bilo mi je lijepo tada biti ovdje, lijepo mi je sada, možda malo ljepše sada, ali sretan sam oduševljen sa činjenicom da smo sada ovdje i pozicionirani negdje na headlinerskom mjestu. I 20.000 ljudi će večeras plesati pri tim takvim. Da, ja se nadam da će. Hoće sigurno. Hvala. Hvala.